I još mi je ostalo da najavim jednu stvar, u stvari nešto što ću raditi, što mislim da je Osijek ono, zaslužio. U ovo vrijeme Kopika je već trebala biti puna, a polako se vrše i tako posljednje pripreme za Pannonian koji počinje uskoro. Dakle, ovo vrijeme ovih dana pokvarilo je puno toga. Recimo u ovu prošlu nedjelju baš sam onako htio otići na Zmajadu koja se trebala održati. Ipak organizatori su otkazali Zmajadu zbog vremena oblaka, a i potencijalne kiše koja taj dan baš i nije padala, ali eto. Imamo ipak novi datum 24.6. na aerodrom na Čepinskoj i to je onak događaj koji onako stvarno se možete odmoriti i uživati, a najviše mogu uživati djeca za koju je spremno gomila manjih onako događanja i eto, dođite i uživajte. Mjesto toga se dogodio Svjetski kup po gimnastici koji je prerastao zaista onako jedan veliki događaj. Eto, došao je prezidente sa svojom suitom. Kad mislim prezidente, onda mislim na gospodina Matešu, predsjednika Hrvatskog olimpijskog odbora. Od početka ljeta, od 21. pa do kraja ljeta, znači 90 i nešto dana, 1, 2, 3 dana, objavljivat ću dnevne shorts videozapise, čisto da onako zabilježim šta se događalo ovo ljeto. Prošao unikom. A da zapamtimo šta se dogodilo ovo ljeto. Uskoro kreće osječko ljeto, bit će tu i razne manifestacije, onako već tradicionalne. I eto, vidjet ćemo kako će mi to proći. Znači svaki dan, 90 kusur dana, od 22. ili 21. je prvi dan, taj ću snimiti pa ću objavljivati. Sljedeće jutro u 8 sati dolazi svaki dan jedan novi shorts video zapis iz Osijeka od mene za vas. To je to u ovom videu, vidimo se u sljedećem videu, još uvijek proljetnom. Alaska, caught every star in the midnight sky, caught every star in the midnight sky.